Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Dragi prijatelji, nekad imam osjećaj da u životu radim samo s bolesnicima. Nekad imam osjećaj da me niko u ovom društvu ne razumije. Ja, što je logično, dižem PDV, bandi spušta cijene tramvaja i parkinga. Vlada ne poštiva moje mjere. Da, bolovi su konkretni, bolovi su rezni, a svaštariti je lako. A sutra kad neće biti za socijalna davanja, kad neće biti za plaće, za zdravstvo, za mirovine, onda mogu sindikati opet ići na ulice i vikat vlada laže. Da, vlada laže. Ali onaj ko laže, taj krade. Ko krade, taj špara. Ko špara, taj ima. A ko ima, njega cijene u ovom društvu. Kažu da je zbrka da naš premijer puno radi. Mislite neki da ja s njim nisam u dobrim odnosima. To nije točno. Mi se čujemo. Čovjek se žalio na stres. Pa pitam ga, da li se ikad odmara? Koliko dnevno spava? Kaže 3 do 4 sata. Ja kažem, pa to ti je malo. On kaže, znam, ali ipak po noći nadoknadi. Dragi Slavko, što se to događa? Nekad smo Narodno-oslobodilački pokret dizali u Sisačkom kraju, a danas donose mjere i tobožne odluke ukidut radnički pokret Sisačke rafinerije. Dragi predsjedniče, lijepo je povezivati Drugi svjetski rat i našu pobjedu, ali sa rafinerijom ili riječkim i sisačkim rafinercima nije dobro. Njima neće biti lako i bojim se sa ovakvim vlasnicima u kojoj vlada nesloga, u kojoj većinski vlasnik ne razumije ni Sisak, ni Rijeku, ni njihove radnike, niti će biti lako, a niti će biti sretni svi oni koji rade. Samo ja se bojim da s ovakvim partijskim vodstvom u Sisku neće imati ko dizati nove revolucije. U moje doba nabava se radila tim i takovim pismenim putem. Vidim danas premijer i ministar, tvoj nasljednik, uz pomoć visoke high-tech tehnologije i tobožnjim online putem pazare i rade nabavu. Kakva li su to vremena došla? Nije problem high tehnika, nego je problem veliko nepovjerenje ljudi prema vlasti. Prema tome ne može premijer telefonom iz Amerike reći svom ministru razmišljaj kako ćeš kupiti kompjutere od prijatelja s kojim se družim. Jednostavno, zbog tog nepovjerenja tu su javne nabave, natječaji, a to je sve ono što mnoge velike firme ne rade i bježe od Hrvatske. Zašto? Pa vjerojatno zbog tog premijera koji eto koristi high tehnologije. Stari si iskusni financ, majstor i radni čovjek. Što možemo očekivati od tvog jučerašnjeg pomoćnika, a danas nasljednika Lalovca? Pa, budimo iskreni, nijednom ministru financija nikad nije bilo lako. Prema tome, ni Borisu nije lako. Pogotovo ako ima premijera ili prvu violinu koji govori pa ne bi trebalo provesti reforme.
pa ne bi trebalo mijenjati stanje u Hrvatskoj. Pa šta ima veze ako trošimo više nego što prihodujemo od poreskih obveznika? Pa što ima veze ako se i previše zadužujemo? Prema tome, ja bih rekao, teško njemu, a nažalost građani Hrvatske i gospodarstvenici Hrvatske uvijek se moraju plašiti loše prve violine. Budući da više nisi član partije koja je nježno čedo naše revolucije, ali ne mogu ne primijetiti da je kravata ostala u starom tonusu. To što se partijci odrekli mene ne znači da sam se ja odrekao svoje socijaldemokratske stranke. O tome i razmišljam na taj način. Još uvijek sam lijevo orijentiran, a onda i crvena boja je boja koja itekako mi je draga. Ne samo zato što je stranačka, ona je u našoj zastavi. Dragi Slavko, želim ti puno sreće u tvojoj samostalnoj borbi. Hvala lijepo. Evo, dragi gledatelji, malo je neobičan početak emisije bio. Pozdravljam, kao što ste vidjeli, goste gospodina Slavka Linića, saborskog zastupnika, i pozdravljam Denisa Bašića, našeg humoristu, imitatora, šta god već mog prijatelja. Denis je dobrodošao u emisiju. Pa kad smo pričali prije emisije, ti kažeš, ti si gospodina Linića oslovljavao sa ministre, pa onda smo mi te ispravljali, pa nije čovjek više ministar, ti si rekao jednom ministar, uvijek ministar, i spomenuo si slučaj jednog ministra koji već bivšeg, koji nije ministar 20 godina, ali... A uvijek je u svojim potpisima. Da. Šta ima novoga kod tebe? Pa evo, mogu se pohvaliti nakon nedavno Lisinskog i proslave 10 godina Čarolija imitacije, koji si ti i tvoja emisija dala veliki obol. Da. Spremamo kolega Vid Balog i moja malenkost uz glazbenu pratnju novu predstavu naziva Drobilica. I ako Bog da, bit će premijera 16.11. u Gradskom kazalištu Komedija. Dobro. A dalje ćemo nastaviti nešto u komediji, nešto nadam se u Lisinskome i da kako diljem Hrvatske i vani gdje nas budu zvali. To je nešto od ovih većih projekata, a onaj manji, možda meni čak i bliži i draži, je sada u kazalištu Dubravi 8.10. u udruzi... To je iduća srijeda. Da, udruzi branitelja Dubrave. Organizira se jedna humanitarna večer gdje će biti kumovi Lidija Bačić, Domjan, ja ću malo zabavljati, bogat i kulturno-umjetnički sadržaj, plesa, pjesme, što sigurno u ova depresivna vremena recesije ljudima je dobro da se malo maknu od svakodnevne rutine i da izađu, a sa cijenom ulaznice od 30 kuna pomoć će onima kojima je to najpotrebnije, a kojima će tijekom emisije gospodin Linić sigurno nešto kazati, a to je sve veći broj sirotinje u Hrvatskoj. Dakle, namijenjeno je pomoć siromasima. Svakako dobro se zabaviti, učiniti neko dobro djelo. 8.10. od 19 sati, udruga branitelja u kazalištu u Dubravi. Evo, Denise, hvala ti. A evo, mi ćemo sad pustiti jedan spot, kompoziciju koja ima humanitarnog karaktera. Radio je bend Lili Hip iz Pule, koje pozdravljamo. To je, Slavko, nekako može se reći vaš kraj. Pa evo, pogledajmo taj spot, pozdravit ćemo se s Denisom, a onda ministar i ja nastavljamo razgovor. Ljude i kuće, svačiji dom, kad stisne tuga i nesreća vreba, priđimo svakog ko bratu svom. I bilo da je vatra, duboka voda, opaka bolest kad drhti tlo, uvijek ojača draga nam sloga, slomit nas neće nijedno zlo. Hrvatska ima
srce od zlata, samo od uvijek mi. Širokom dušom otvara vrata, svi smo ko jedan, jednako svi. Hrvatska ima srce od zlata, kada je teško, složni smo svi. Svi smo ko jedan, jednako svi. Hrvatska ima srce od zlata i bilo da je vatra, duboka voda, opaka bolest kad drhti tlo, uvijek ojača, draga nam sloga, slomit nas neće nijedno zlo. Od silne boli spasiti treba ljude i kuće, svačiji dom. Kad stisne tuga i nesreća vreba, priđimo svako ko bratu svom. Hrvatska ima srce od zlata, samo od uvijek mi. Širokom dušom otvara vrata, svi smo ko jedan, jednako svi. Hrvatska ima srce od zlata, kada je teško, složni smo svi. Svi smo ko jedan, jednako svi. Hrvatska ima srce od zlata. Hrvatska ima srce od zlata. Hrvatska ima srce od zlata. Evo, dragi gledatelji, nastavljamo razgovor sa Slavkom Linićem, saborskim zastupnikom, donedavnim ministrom financija. Jel vam, kakvi su vam osjećaji bili kad je ta cijela priča završila i kad ste krenuli u Sabor kao nezavisni saborski zastupnik i kako su izgledali ovako susreti sa vašim kolegama stranačkim? Pa 25 godina aktivnog rada u politici nauči vas da morate prihvatiti jednostavno događaje, morate živjeti sa tim događajima i na neki način ostati normalan. Jer nažalost hrvatska politika je takva gdje uobičajeni postupci nisu prisutni i gdje ljudi sa, ja bih rekao, prosječnim razumijevanjem svega što se oko njih zbiva teško mogu to prihvatiti, proživjeti i tako dalje. Prema tome, za mene olakšanje što nakon 5 mjeseci nerazgovora sa prvim čovjekom vlade, nekomunikacije, podmetanja policijskih aktivnosti, istraga i svega ostaloga, sam se riješio, ja bih rekao, jednog zaista nelagodnog odnosa između premijera i ministra financija. A s druge strane, jednostavno preko noći od vrlo velikih aktivnosti, ogromnih briga, sekiracija, pritisaka, razmišljanja kako naći određena rješenja, ulazite u jednu daleko mirniju atmosferu, s obzirom da u Hrvatskom saboru trebate pokazati poznavanje zakona, imati jednostavno mogućnost i sposobnost da kvalitetno izrečete, odradite raspravu po svakom
zakonu, da i nadalje održite komunikaciju sa građanima, gospodarstvenicima, da možete imati što kvalitetniji pristup zakonskim projektima. A s druge strane, kad govorim o kolegama, jednostavno daleko su manje tenzije između bivših opozicijskih zastupnika, jednostavno se daleko bolje razumijemo. Tako da u tom dijelu je ogromno olakšanje bilo. A kolege iz koalicije, iz vaše... Pa oni koji se ne boje Milanovića, s njima normalno komuniciram, razgovaram, ne boje se njegovih prijetnji, jer on nažalost prijeti svojim kolegama, mojim dojučerašnjim, jednostavno ih nastoji držati na okupu, odmaknuti od mene, mnogima laže sve što se tiče mene kao osobe i moga rada, ali najvećim dijelom vrši pritisak. To je jedna nezdrava situacija u SDP-u i to je razlog da ja i razumijem. Oni koji komuniciraju i druže se sa mnom, dapače, ja se također rado podružim, a sa onima koji se boje nastojim ne praviti smetnje, samo da znam koliko Milanović zna biti zločest. S kojim ciljem on to radi? Pa to sam vrlo jasno rekao, da nije bilo nikakvog razloga da se mene kao ministra razriješi. Bio sam najpopularniji ministar u vladi. Može je to razlog. Pored toga što sam jedan od rijetkih koji je niz reformi proveo u svom mandatu, čak i ne baš toliko popularnih, odradio konvergencijski program za Europu, komunicirao sa Europom, održao, ja bih rekao, vladu da svojim programom uspije sanirati dubioze i deficite, a ne da im se nametne europski program. Ali osnovno je, Milanović nije podnosio čovjeka koji ima svoje ja, koji mu se ne dodvorava, nije podnosio čovjeka koji je ipak organizirao rad u ministarstvu i vrlo jasno bio iza svakog čovjeka u tom ministarstvu jer su kvalitetno radili i to je razlog da jednostavno je Milanović odlučio me maknut, a da ne govorimo o onom osnovnom, našim različitim pogledima na stručni rad ljudi na čelnim funkcijama, ne samo u ministarstvu, nego i pojedinim trgovačkim društvima za koje je bilo odgovorno ministarstvo, pa je to bio ogroman sraz mene i njega vezano za događaje u HBOR-u, za upravljanje Poštanskom bankom i sve. I naravno nije htio o tome voditi polemiku i ocjenio da me se makne. Ja smatram da nije trebao izmišljati lažne afere i priču o prljavim i čistim rukama, nego je mogu vrlo jasno reći mentalno se razlikujemo, ne želim više raditi sa Linićem i sve je bilo u redu. Ne, on je smatrao da me trebaju prljati, jer čujte, teško i javnosti objasniti, a pogotovo članovima, zašto se čovjeka koji zna posao radi i da pače ima uspjeha kod građana se mijenja. To samo pokazuje koja je on osoba. I kao šef partije, a da ne govorimo i kao predsjednik vlade. Jednostavno spletkaroš kojemu nije cilj boljitak, ja bih rekao, ni stranke, a najmanje Hrvatske. Evo ovo za vaše sumnje da se vas i ljude oko vas, da se prati i to je ispalo, je li to konačno gotovo ili je ostalo na onoj priče, to nije istina, nije ništa dokazano, je li ta priča završena ili kako promatramo, ja bih rekao, unutar tijela Sabora, tu sam dobio vrlo jasno rješenje da nisu nađeni nikakvi dokazi u tom dijelu. Ali, čujte, ostaje sada na nama da svako od nas razmišlja, ali jednostavno nisam osoba koja se niti bojim, nisam osoba koja vidim nekakve vještice, ali jednostavno naša policija je ta koja radi netransparentno, pa nije od tijela nadležnih
za nadzor službi bilo moguće pronaći te dokaze, ali ne bih to komentirao dalje, jer jednostavno ja smatram da sve što sam rekao je točno. A tome danas, sutra će se o tome više znati. Da. Kud cijela ova priča ide? Mislim, ne samo vaša osobna priča, nego ova priča, je li moguće da u vladi niko ništa ne radi, odnosno kud ide cijela ova priča sa premijerom, kakvog ste opisali, sa vladajućom koalicijom koja se polako kruni i gdje ljudi se nekako, cijela priča liči na nekakav košmar i na nekakvu kakofoniju počinje ličiti na to. Pa, budemo iskreni, nisam baš ponosan i nosim dio krivice, jer sam ipak 2,5 godine bio član te iste vlade, koja eto sad za koji mjesec, sa punih 3 godine mandata, nije provela niti jednu reformu. I ne bi se složio da je to vlada koja nije radila. Znate, kad se samo prisjetim ogromnih aktivnosti gdje smo imali nekoliko radnih skupina u kojima su bili skoro svi ministri, u kojima smo radili na 10-ak reforme koje moramo provesti, koje smo reforme do detalja razradili, efekte tih reformi, sve smo to ugradili u dokumenti koje smo poslali Europe. Sve je to danonoćno rađeno od strane samih ministara, a da ne govorimo da smo formirali svoje radne skupine gdje su bili naši djelatnici koji su sve to radili. Znači, u vladi je ogroman posao odrađen, ali prvi čovjek ne dozvoljava da to ide van. Prvi čovjek zaustavi i omalovažava rad kompletne vlade i svih ljudi u državnoj administraciji koji u biti izrade te programe. I ono što također ja smatram neprihvatljivo, da nakon 3 godine vlasti koalicijske mi nemamo krupnih državnih investicija, jer okosnica gospodarskog rasta nama je uvijek bila investicija, a ne potrošnja. A tu investiciju smo smatrali da treba u ovom trenutku gdje gospodarstvo je u teškoj financijskoj krizi okrenuti prema državnim investicijama. I koje su to državne investicije? Prije svega u energetici. HEP, INA, Plinacro i nakon toga Hrvatske željeznice. Na samo tih nekoliko investicija mi govorimo o nekoliko milijardi eura investicije u 3 do 4 godine, što znači to je bila okosnica gospodarskog rasta. Te su investicije trebale rasti skoro po stopi od dvocifrenom brojke i to je onda bio razlog da smo mogli očekivati veći broj novih radnih mjesta, veći broj zaposlenih, samim tim i veću osnovicu za potrošnju i jednostavno jačanje i one potrošnje koja također ima pozitivni efekt. Nažalost, te investicije su izostale. A to, budemo iskreni, zna se da imamo i premijera koji je trebao, on je čak bio na čelu povjerenstva za izgradnje pruge Zagreb, granica Rijeka, Riječka luka, jačanje lučkog tranzita, a s druge strane u energetici u investicije je vodio potpredsjednik Grčić. Prema tome, uvijek se postavljamo pitanje, nema reformi, nema investicija. I normalno da onda je problem broja zaposlenih, sigurnost radnog mjesta, a da ne rečemo da smo samim tim utjecali na visinu plaća i visinu mirovina. Pa ajmo krenuti ovako, šta je ovo sa INA-om? Jer evo, prvo se govorilo Sisačka rafinerija, ovo ono, kad mi vidimo da je tu sad u pitanju, što kaže, ono ovako počelo proklijavati u javnost i Riječka rafinerija. Mi sad, mislim, i možemo mi sebi dozvoliti luksuz, ne samo zbog radnika koji će biti otpušteni pa će doći, pa će se stvoriti novi ovako sloj nezaposlenih ljudi, ne samo zbog tih radnika, nego možemo li u ovoj situaciji
imamo na Bliskom istoku i mi imamo što imamo, može li se dozvoliti luksuz da se dvije važne rafinerije ugase? Jednostavno zatvoriš, rastjeraš ljude, i šta dalje? Mislim, je li neko uopće razmotrio kakva je šteta dugoročna koja će se stvoriti? Tu je još i ovo istraživanje Jadrana, ovo ono, pa ako se nešto i nađe, gdje će se to prerađivati? Budemo iskreni, najveći problem u Hrvatskoj je nedovoljno radnih mjesta. Da. Ta radna mjesta gdje možemo otvarati? U proizvodnji. I zato ulaganje u istraživanje nafte i plina u Jadranu, u Panonu je nešto što znači nova radna mjesta. Ne samo u INI, nego i masu tvrtki koje rade na takvim poslom. Plus toga to su ogromni profiti. To je prateća to su ogromni profiti i to su, ja bih rekao, visoke stručne spreme. I naravno, nakon toga itekako je važna prerada te nafte i proizvodnja derivata. Ne samo za hrvatsko tržište, nego za Sloveniju, za Bosnu i Hercegovinu, pa čak i Crnu Goru i dio Srbije. Sve smo to mogli imati. Zato je itekako važna bitka za svako radno mjesto u proizvodnji. Isto kao i u HEP-u. Nove elektrane, nove termoelektrane, vlastita energija. Prema tome energija, kad mi govorimo, je struja, ali su i derivati, a ne nafta. Izvinjavam se, i nafta. A ne da mi uvozimo derivate. I u tom trenutku je strateški bitka vlade trebala biti okrenuta čuvanju i ulaganju u radna mjesta u proizvodnju. Mi, nažalost, toga nemamo. Iako je MOL potpisao dokumente da će obnoviti obje rafinerije i da nema pravo ugasiti ni jednu rafineriju. To je dokument koji je on potpisao sa vladom pokojnog Ivice Račana. Taj dokument je za Hrvatsku nešto što se zove nacionalni interes i svaka vlada je to trebala štititi. Sanaderova vlada je samo prolongirala rokove obnove obe dvije rafinerije. Umjesto 2005. na 2010. I neovisno o sustavu upravljanja gdje je prevelika ovlast ili puna ovlast dana MOL-u, još uvijek su u planovima obveze da se moraju obnoviti rafinerije. Imamo gledatelja pa ćemo se vratiti, jer evo ovo ne čujemo baš često, to ne čujemo ni od vlade ni od koga ovo što ste sad rekli. Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Imam jedno pitanje samo. Navodno glavni cjevovod tamo od Rijeke koji fura naftu prema Bosni ima jedno oko 260-270 rupa i na sebi to su glavni izvori, znači preko Like, preko ne znam čega, zaštićena neka područja. Da li imaju kakve studije o zaštiti toga? Da li imaju znači nekakve studije o zaštiti prirode, uopće kakve traže recimo bilo kakve znači firme šta traže da imaju sve kakve dozvole, ovakve, onakve za željezo. Željezo ima svaka ograda, svaki stup, svaka tračnica je željezo, a tamo traže nekakve studije od koje vrede po ne znam koliko novaca da se naprave i ne znam šta. I zašto se ne uključe malo više u obnovljive izvore energije, recimo? Zašto je nezaposlenost tolika velika? Zašto će nama doći iz Češke, iz Slovačke raditi, iz Mađarske, a ne mi ovdje šta bi trebali raditi? Evo, hvala gledatelju. Nakon 1998. godine, kad je Hrvatska dobrim dijelom krenula iz ratne situacije u mirnodopsku situaciju, potpuno se promijenilo politika u JANAF-u. Jednostavno, sve profite JANAF je ulagao u obnove. I ja bih rekao, ovih posljednjih 10-12 godina ogromni su novci uloženi, čak se išao i na mogućnost da se sa kopna nafta distribuira prema moru, a da ne govorimo da se išlo i razmišljati o produktovodima.
tako da su ogromna sredstva uložena u zaštitu okoline i da u biti možemo slobodno reći da više nema toliko incidenata, da znaju se dogoditi, ali se trenutno otklanjanju i da je situacija, barem što se tiče cjevovoda i poslovanja JANAF-a, bez većih opasnosti za okoliš. Ono što želim reći kad su u pitanju obnovljivi izvori, tada je najviše načinjeno na vjetroenergiji i zaista imamo niz lokacija, niz projekata kad je u pitanju korištenje snage vjetra u proizvodnji električne energije. Ono što sada je Ministarstvo gospodarstva značajan iskorak načinilo da idemo na korištenje energije ili dobivanje energije iz biomasa, neovisno da li su to razni otpadi, gnojiva ili je to šumska masa. I zaista se sada poticaj naročito daje u tom dijelu i značajno se krenuli. Ja bih rekao, tu možemo očekivati uz pametnu politiku Hrvatskih šuma da će se izdvajati sve veća količina ogrjevnog drva, otpadnog drva upravo za proizvodnju prije svega energije, a onda i nekih dodatnih proizvoda, jer osnovni problem je toplina koja se javlja, što znači da Hrvatska itekako razmišlja da postignemo najmanje tih 20% ukupne potrebne energije koje ćemo dobivati iz obnovljivih izvora. Ono što je u ovom trenutku preskupo je ulaganje u solarne, pa nema toliko poticaja. Da. Halo. Dobro večer. Gospođo Vesna, lijepi pozdrav vama i gospodinu Liniću. I vama. Gospodin Linić dobro zna ko sam ja. Bili smo stranački kolege do Račana, pa sam otišao iz SDP radi Križa i Grba. Samo bi mu postavio pitanje zašto nas nije primio male ljude koji imamo štandove da tu fiskalizaciju skidne, jer ljudi imaju puno djece, da li da zarade na to, da li tu fiskalizaciju koje su štandove otkrivljene, ne može kiša kad pada, tableti zablokiraju. I nije hteo nas primiti, samo to jedno pitanje, zbog čega dok je bio ministar financije nije to inzistirao da malim ljudima bar pomogne. Dobro, hvala. Evo, hvala puno. Ne, neću se prisjećati koliko sam delegacija imao. I budimo iskreni. Uvijek je pitanje jadni ugostitelji, sjetite se. Oni će propast. Svi će zatvoriti svoje radnje sa pojavom fiskalizacije. Pa onda sjetimo se tržnica. Jednostavno svi su imali problem. To je na otvorenom, to nije primjereno i tako dalje. Sada imamo i štandove. Prema tome, osnovno se postavlja pitanje da li je obveza plaćanja PDV-a svih onih koji se bave gospodarskom aktivnošću? Je. Prema tome, da li želimo u tome kontrolu ili ne? Prema tome, nije na nama da rečemo onaj ko prodaje na štandu ima pravo ne platiti PDV. Nema. I budemo iskreni. Uz današnju tehnologiju zaista nije problem imati bilo kakav sredstvo za provođenje fiskalizacije. Vodim svoje unuke na plažu i vole skakati na onim trampolinima. Cura koja radi s njima ima mali aparat, izda mi račun bez problema. Jučer prolazim gradom, čekam tramvaj, sretne me jedna starica i veli, čujte kako ste vi otišli, više ne dobivam račune na tržnici. A toliko sam bila sretna da sam znala što plaćam. I da dio toga ide u porez i ide za moju mirovinu. Prema tome, različito razmišljamo. Znači, ne može socijalna pomoć siromašnim, malim građanima biti neplaćanje porezkih obveza. To ne može. I to moramo shvatiti. Na tome fiskalizacija je samo bilo instrument da svako radi svoj posao i da se redovito plaća poreze. Porez se mora platiti, ali ne platiti, a obveza postoji, to je jednostavno varanje porezkih obveznika. Imamo dva gledatelja pa ćemo ih čuti jedan za drugim, tako da... Halo. Halo. Večer. Dobro večer.
Pozdravio bih gospodina Linića i vas kao voditeljicu. Hvala. Ja sam osobno glasač HDZ-a, desna opcija. Često puta znam za sebe reći da sam Hrvat, a nisam građanin. Kao što gospodin Linić kaže za gospodina premijera, on nije premijer, on je gospodin predsjednik vlade, jel tako? Apsolutno podržavam gospodina Linića u svemu ovome što se bori i uvijek smatram da je gospodin Linić, kao što je i Mate Arlović, Željka Antunović, Tonino Picula, Davorko Vidović, to je cvijeće SDP-a. Znači to vam govori HDZ-ovac. Ja sam jedan od osnivača HDZ-a. I apsolutno mi je žao što je gospodin Slavko Linić definitivno kao jedan od najvećih autoriteta i znalaca od naftne branše, ja sam inače kolega iz INE, pa do ovoga čovjeka koji izuzetno dobro poznaje problematiku u Hrvatskoj, da se tako olako SDP riješe njega. Barem sam 5 puta zvao u središnjicu SDP-a u Rijeku i molio sam i Boga kao vjernik da Slavko Linić ostane u SDP-u, a ne da izađe iz SDP-a. SDP kao stranka je strahovito puno izgubila sa odlaskom Slavka Linića. I želim da i dalje nastavi ovako kao što nastavlja, jer uvijek kažem HDZ-ovac sam, ali cvijeće SDP-a je definitivno Slavko Linić i ovaj koji sam sada nabrojio. Hvala vam lijepa, držite se i samo naprijed. Hvala lijepa na, ja bih rekao, pohvalama i ono osnovno. Dok god sam u politici, vrlo jasno ću svoje stavove izražavati, a isto tako boriti se za ono što smatram da je dobro za građane Hrvatske i gospodarstvo u Hrvatskoj. I to bez imalo, ja bih rekao, zastoja. Da, i ovo što je gledatelj rekao, bez obzira za koju opciju čovjek glasa, treba se stvarno zalagati da imamo kvalitetne ljude i na lijevo, ići i na desnici i na centru, jer premalo nas je u premalo Hrvatskoj. nas je, da. Da. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Pozdrav vama i gospodinu Liniću i jedno pitanje za gosta. U vezi predstečajnih nagodbi, da li gospodin Linić još uvijek misli da je to jedan dobar i kvalitetan njegov potez, kad sve više vidimo da je to jedan teški promašaj bio za gospodarstvenike, pogotovo manje obrtnike i druge subjekte pravne. I još jedno pitanje ovako sad. Pa zaista da li gospodin Linić misli da mu je trebao onaj cirkus s onom konferencijom za novinare, te Zoran Milanović kasni na posao, te brat mu dolazi u urede, te ovo, te ono, pa s odmakom vremena, evo sad smireno, trezveno, da li misli da li mu je ono uopće trebalo onako ponašanje? Hvala lijepo. Počnemo od ovog zadnjeg. Ovo je jamačno neko iz vaše bivše stranke. Ja sam osoba koja uvijek važem svoje korake. I budimo iskreni, nije potreban odmak vremena. Više od mjesec dana je prošlo da ja javnosti nisam objasnio zašto sam smijenjen. Osnovno pitanje je bilo zbog čega moja smjena ako sam najpopularniji i najuspješniji ministar bio u vladi. Ja sam dao svoje odgovore. Jasno, jezgrovito i dokumentirano. Prema tome, danas smatram da sam sve rekao što je trebalo. I ko može prihvatiti moje argumente, da pokuša shvatiti da sam imao predsjednika stranke koji je spletkaroš, što je strašno. Predsjednik stranke umjesto da okuplja kadrove, da okuplja ljude van stranke, da bi rješavao ogromne probleme, u Hrvatskoj on se bavio spletkama. Pijući u krčmi ili u restoranu, jedući, a ne radeći. To su ružne optužbe, ali te optužbe stoje. Jer ja sam radio po cijeli dan, a on spletkario i podmećao ministru financija. Mnogi misle da to ne treba reći. Ne, ja sam to rekao i dapače, uvijek ću ponavljati i neprekidno ću ponavljati. To nije čovjek koji može voditi SDP, a još manje može voditi Vladu Republike Hrvatske. I tu je moja krivica. 2,5 godine sam radio s takvim čovjekom. I to je moj problem. Tih 2,5 godine što sam radio s njim, a ne što sam s njim razišao. A sad da se vratim na predstečajne.
Ja smatram da je to izvanredan instrument. Ministarstvo financija zajedno sa FINA-om je u 1,5 godina obradilo 7.000 zahtjeva. Brojkom i slovom preko 7.000 zahtjeva. Od čega je, nažalost, uspješno predstečajno prošlo nešto manje od 1.700. Od 1.700. Spašena radna mjesta, ušao novi kapital svježi i pokušaj da se pomogne gospodarstvu u enormnim dugovima. 5.300 predmeta je nažalost bilo za stečaj. Da li znate koliko je stečaja otvoreno? Koliko? Sud je, ne možete reći, jer jednostavno nebitno, malo. Znači, trgovački sudovi nisu otvarali stečajeve iako su imali zahtjev po zakonu u tom dijelu. Da je to bio dobra praksa, govori sada novi stečajni zakon, koji ponovo ide sa instrumentom predstečajna. Jer što je predstečajna? Mogućnost nagodbe vjerovnika i dužnika. Samo što smo mi radi otpora, jer je pravosuđe bilo protiv toga, pa smo mi i početak i, ja bih rekao, registraciju svih vjerovnika i potraživanja radili preko FINA-e. Novi zakon predviđa da to radi sud u istim rokovima, ali uz pomoć FINA-e. Znači, sav posao će nadalje obaviti FINA, a sav nadzor će obaviti Ministarstvo financija. Znači, samo se mijenja to da početak prijava ide na sud, a onda sud sve prepušta FINA-i. Prema tome, pokazuje se da je to potreban instrument za Hrvatsku, da je situacija u gospodarstvu i nadalje teška i da se bitno ne mijenjaju odredbe Zakona o financijskom poslovanju ni predstečajnim nagodbama. Prema tome, osnovno je, najlakše je govoriti mi u vladi ne možemo ništa. Mi u vladi ne možemo ništa. A ja smatram, vi smo pokazali da vlada može pokrenuti postupak. I ono najvažnije, draga moja gospodo, vratimo se na efikasnost pravosuđa. Kad govorimo o efikasnosti pravosuđa, tada ćemo vidjeti da u 10 godina nije završeno niti 200 stečajnih postupka. Nije završeno. Da ono što je završeno je trajalo od 5 do 15 godina. A postupci predstečajne 120 do 200 dana. Do 15 godina. I ono najvažnije, koliko su dobili vjerovnici? U zadnjih 3 godine vjerovnici nisu dobivali više od 5% svojih potraživanja. A ovdje su dobivali i 60 i 70%. Prema tome, brojke su bitne ako želimo ozbiljno razgovarati, a ne parole. Ne parole. Prema tome, najveći dio je otišao u stečaj, jer nije bilo spasa, jedan manji dio je riješen, vjerovnici u tom dijelu su se složili sa svojim potraživanjima i otpisom potraživanje da spase vjerovnika, dužnika, ušli su i novi vlasnici, sve je to učinjeno. I daleko su financijski bolji rezultati za te iste vjerovnike nego li su to bili sudski postupci stečaja. I šta je sad ovo? Ovo je nekom bilo stalo, ajde idemo samo u formu malo promijeniti. Ne, ja smatram da je bolje rješenje novi zakon o stečaju. Jer zaista sud otvara, daje predmete da radi FINA, kad FINA završi, sud donosi konačno rješenje. Prema tome sud. I tu smatram da je mogu. FINA je potrebna, jer budemo iskreni, sudovi ne mogu odraditi. Jer ako je u ovom trenutku ljudima nejasno, 7.000 predmeta je obrađeno za 1,5 dana, a 200 stečajnih postupaka 10 godina sudovi nisu završili. Postupci su trajali od 5 do 15 godina. Prema tome, valjda, brojke su toliko jasne da smo u predstečajnim nagodbama govorili o mjesecima, a u stečajima koje je pravosuđe radilo govorili smo u 10 godinama. Prema tome,
dozvolit ćete u privredi kad je 15 godina stečaj, mi nemamo o čemu više govoriti. Da. Imamo dvoje gledatelji, Bože koliko poziva. Halo? Halo. Dobro večer, izvolite. Dobar večer, pozdrav vama, gospođo, i pozdrav vašem gostu. I vama, gospodine. Slavku Liniću, kojega izuzetno cijenim njegov rad i zalaganje, koliko je truda uložio u sve to. Ali interesira me jedna stvar. Zašto nitko ne kaže zbog čega je Hrvatska uopće došla u ovu situaciju? Zbog čega su stotine firmi ugašene, ljudi stjerani na ulice, na burzu rada? Zbog čega je došlo u INI do ovoga? Zbog čega nije provedena istraga zašto je gospođa Balenović još uvijek na ulici? Gdje je $100 milijuna iz INE? Ko je primio novce da skrene plinovod da ne ide kroz Hrvatsku? Ko je primio pare da se makne INA iz Sirije? Ko je primio novce da se makne INA iz Libije? Sve je to dovelo do ovoga da sad imamo da nam nekakvi stranci tu po našoj državi... Dobro je, čuli smo, nemojte biti preopširni, čućemo još jednu gledateljicu. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer. Postavila bih pitanje gospodinu Liniću u vezi oporezivanja obiteljskih inozemnih mirovina. Naime, ja sam udovica i zaposlena sam u Hrvatskoj, imam 45 godina i moj muž je radio svojevremeno u Austriji i ostvarila sam pravo na obiteljsku inozemnu mirovinu. Sa novim zakonom o oporezivanju inozemnih mirovina meni se mjesečno smanjuju moji prihodi za otprilike 900 do 1000 kuna. Znači, zbraja mi se već oporezovana moja plaća, a mirovina mi se zbraja kao drugi prihod. Pa me zanima, da li ima izgleda da se to u skoroj budućnosti promijeni? U redu je plaćanje poreza i prijavila sam se od prvog momenta i smatram da je to u redu, ali da li to baš mora biti po stopi od 25%? Jer kad bi to bio iznos od nekakvih 200-300 kuna mjesečno, bilo bi super, ali ovako je to skoro mjesečna rata za jedan srednji auto, a vozim auto recimo skoro 14 godina. Hvala gospođi. Hvala vam najljepše. Hvala. Ajmo se vratiti na... Mislim, što se Sirije tiče, danas je objavljeno da su ovi ratnici tog ISIL-a upali na polja u Siriji koja su hrvatska i sva je sreća da se tamo nije zatekao niko od naših radnika jer ti ljudi ne bi preživjeli. Mislim. Osnovno je da kad govorimo o nekim potezima nije bilo mita i korupcije, niti je netko dobivao novac, jer budemo iskreni, ipak bi to bilo procesuirano od strane državnog odvjetništva. Prema tome, mi koji puta jednostavno širimo tolike priče da onda građani ulaze u takve neodgovorne izjave. Ono što zaista je važno reći, to je da u zadnje 3 godine dobit INE vlada je 100%, zadnju godinu 50%, ostavljala u INI upravo zato da bi mogli ulagati u rafinerije, u istraživanje nafte i plina. MOL to nije radio. Prema tome, politika vlade je bila idemo ulagati. Govoriti o Balenovićki neću, jer jednostavno sudskih procesa sam imao sa tom gospođom. Hoćete glasati za nju, čujem da hoće se kandidirati gospođa Balenović. Jer je ona mene optuživala da sam najveći organizator kriminala u INI i tako dalje. Pa prema tome previše osobno ostavljam to da svako ima svoje razmišljanje o tom dijelu. Ja samo znam da kad sam bio predsjednik nadzornog odbora skoro 4 godine nisam imao kunu naknade, nisam imao svoj ured i nisam imao nikakve troškove reprezentacije, a kamoli da sam bio osoba koja je izvlačila novce iz INE. Dapače, INA od velikog gubitaša koja je bila 99. godine je postala profitabilna organizacija i jednostavno posao je počela ulagati, a onda je sve stalo 2004. godine sa odgovornošću koju su preuzeli gospoda iz
MOL-a. Pa sad vratimo se na oporezivanje mirovina. Nažalost, mi imamo nedovoljno prihoda u Hrvatskoj, pa je to razlog da oporezujemo i umirovljenike. Prema tome i hrvatske i one koje dolaze iz inozemstva. Budemo iskreni, očekivati da će se taj porez umanjiti ili skinuti umirovljenicima, ne vjerujem. Iz jednostavnog razloga nije problem samo Hrvatske i proračune Hrvatske i deficiti Hrvatske. To vam je isto i u Europi. A sve zemlje van imaju porez također na umirovljenike. I tu vam je uvijek ono osnovno kad potpisujemo sporazume o dvostrukom oporezivanju. Ako se ne plaća porez na mirovinu u Hrvatskoj, tada će Austrija obračunavati poreze, pa je to bio razlog da smo ju uveli. Recimo u Njemačkoj to ne možemo. Zašto? Jer je nekadašnja vlada prije 1999. godine potpisala sa Njemačkom sporazum da nije bitno gdje građanin žive, nego gdje se isplaćuje mirovina. Pa Njemačka obračunava poreze. Prema tome, problem su deficiti, problem su mali prihodi u državni proračun i, nažalost, mi i nadalje oporezujemo najviše radnika, sada vidimo i umirovljenika. A sjetite se, uvijek sam gurao porez na nekretnine. Ocjenjujem da nekretnina znači bogatije građanin koji više ima, koji bi više trebao participirati. Ali mi u Hrvatskoj ne prihvaćamo. Pa najviše imaju banke stanova i ovi ostali investitori, graditelji. Upravo, ja bih rekao, kad se sjetimo, jer građani je također spomenuo u svom pitanju, zašto živimo ovako teško? Pa sjetite se neuspješne pretvorbe, privatizacije, gdje su ugašena mnoga radna mjesta u proizvodnji. Mnogi su postali bogati sa nekretninama, zatvorili su radna mjesta, potjerali radnike u mirovinu ili u tako je Zavod za zapošljavanje. Samo na pretvorbi je izgubeno 400.000 radnih mjesta, a oni su se obogatili. I sad još ne plaćaju porez, a nemaju nikakvih gospodarskih aktivnosti iz jednostavnog razloga jer nema potrebe, ne plaćaju nikakve porez. Prema tome, ono što je evidentno da smatram da bi trebalo smanjiti zdravstvene doprinose iz plaća, a u isto vrijeme tada bi se razmišljalo i o smanjenju ili povećanju osnovice po kojoj bi se tada i umirovljenik oporezivao, ali moramo uvesti oporezivanje bogatijih ljudi, a bogatiji ljudi su oni koji primaju sigurno ili imaju prihode od svoje nekretnine. Jedna kolegica je danas rekla, ako ni za što drugo, Liniću sam mogu biti zahvalna zbog ovog rata s bankama, zbog kamata i posebno ovih nesretnih švicaraca. Gdje je ta priča stala i što mislite kako će se nastaviti? Pa vidite, ja mogu reći da je to bila velika moja aktivnost kao ministra financija, ali potpora vlade i premijera. Bez toga ja ne bi uspio. Znači, ušao sam u taj rat i smatrao sam da je neprihvatljivo da bankari deru kožu građanima sa tečajnim razlikama, a onda su još išli uzimati neopravdano i daleko veće kamatne stope i, ja bih rekao, ići i sa kamatom gore. Što znači, bitni su bili njihovi profiti i uopće ih nisu zanimali klijenti. To je nešto što, ja moram reći, nije profesionalno za bankare. Nije profesionalno. Zašto? Jer bankar, osim što brine o svom profitu, mora misliti i o svom klijentu. Jer jednostavno, ako on ne može plaćati, on je kriv za to. A očito da dobar dio bankara nije o tome razmišljao. Bilo je izuzetaka. I to je razlog da je Ministarstvo financija pod mojim rukovodstvom neprekidno pregovaralo i sa udrugom Franak, ali i sa bankarima, udrugom bankarskom, da pokušamo naći rješenje. Dugo su trajali pregovori i drago mi je da smo uspjeli naći rješenje i smanjiti kamatu i olakšati, ja bih rekao, otplatu. Ali vidite, došla je i presuda suda. Jer ja
kao ministar nisam mogao retroaktivno provesti bilo kakve zakonske odredbe, a to znači da ono što su bankari uzeli vratim građanima. Sud je taj koji može. Sud je presudio. I kao što vidite, građani imaju problema s bankama. Tko mora riješiti problem? Opet Ministarstvo financija, opet Vlada Republike Hrvatske. I donijeti zakon o provedbi sudske odluke. I tog trenutka bankari neće moći građane maltretirati, odbijati i slati na sud. Ali očito Vlada spava. Već je mogla donijeti zakon o provedbi sudske odluke i riješila bi problem. To je nešto što znači živjeti sa problemima građana, jednostavno rješavati njihove probleme. Evo, dali ste nam, evo, dragi gledatelji, ministar Linić, jednom ministar, uvijek ministar, je dao jedan jako dobar savjet, a to je, ponovite ponovo, da bi se... Zakonom donijeti rješenje kako provesti sudsku odluku o retroaktivnom vraćanju previše naplaćenih kamata koje su banke naplatile u prošlosti prije nego što je prošao zakon o zaštiti potrošača gdje smo mi riješili švicarce. Prema tome treba donijeti zakon i zakonskim rješenjima oduzeti mogućnost da banke tjeraju građane na sudske postupke. Evo ljudi, dobili smo jedan, ovako besplatno smo dobili jedan jako vrijedan savjet. Gospodine Linić, hvala vam što ste bili gost naše emisije. Imamo mi materijala za još nekoliko emisija ovakvih. Hvala i vama, dragi gledatelji. U idućoj emisiji gost će biti Mirko Ljubičić Šveps i mi ćemo razgovarati o braniteljima, o HVIDRI, o njihovu i o položaju i problemima koji ih muče. Pa evo, budite i s nama i u idući četvrtak. Do tada ostanite uz programe Z1 televizije i sve najbolje. Gospodinu Liniću, doviđenja. Hvala što ste nam došli. Hvala na prilici.